Pozdrav svima! Mi smo Lara Šijanović i Ema Stankovski-Hrgović i dolazimo iz gimnazije Vukovar, odnosno iz prirodoslovno-matematičkog usmjerenja. Sve veća potražnja za stručnjacima iz STEM područja, a ona će rasti i godinu. Brojna istraživanja pokazala su kako su žene i djevojčice puno manje zastupljene u tom području od muškaraca i dječaka. Iako žene čine pola svjetske populacije, samo 28% znanstvenika ženskog spola. Dječaci i djevojčice od djetinjstva se razlikuju po nekim osobinama. Naprimjer, dječake se uči da budu asertivni i znatiželjni, a djevojčice da budu brižne i pristojne. A samim time, dolazi do nekih razlika u njihovim sposobnostima. Dječaci postižu više rezultate na testovima spacijalne sposobnosti, dok djevojčice postižu više rezultate na testovima velike sposobnosti. A naše primjere pokazat ćemo na Lego kockicama. Zašto? Pa, odgovor je jednostavan. Svima su pristupne, koristimo ih od kako smo mali. Započeli smo s ovakvim jednostavnim primjerima, a nastavili smo na nešto malo kompliciranije. Postali smo vlastiti arhitekti, stvarali smo šta god smo poželjeli, pustili mašte na volju. Tako su naši mali izumi postajali sve kompliciraniji, sve bolji, sve napredniji, imali smo nove funkcionalnosti. Razvijali smo svoju maštu, razvijali smo svoje logičko razmišljanje. Tako su djeca koja su se igrala legićima kao mala, danas pokazala izuzetno dobre sposobnosti kad dođe do programiranja. Vrlo lako shvaćaju stvari poput petlji ili novih algoritama jer su se sa sličnim stvarima zapravo sretali još kao mala djeca. Takvi zadaci nastaju kombiniranjem robotike i, na primjer, Lego kockica, koji koriste informacije iz područja znanosti. Te smo mi odlučili redizajnirati poznatu igru koju je izradila Atari, a kasnije ona preoblikovana u igru koja se nazivala Simon, a naša verzija ove igre izrađena je od šarenih i atraktivnih Lego kockica, te se sastoji od 4 tipke u boji koja svaka pri dodiru proizvodi zvuk. Možemo pokazati i kako radi. I eto tako, nas dvije cure u STEM području. Prešli smo od ovakvih jednostavnih legića preko različitih setova do programiranja. Do toga da smo napravili svoju igru i da radimo na ovoj robotskoj ruci, kao što je možete vidjeti. Da sam to rekli prije nekoliko godina, ne bismo vam vjerovali. Ali zato vas potičemo, budite poput nas, probudite STEM u sebi. Želimo vam sve najbolje i pozdrav! Pozdrav!